prize na RGP-u. Reprize na RGP-u. Bolje sutra. Emisija za osobe s invaliditetom. Bolje sutra. Poštovani slušatelji, dobar vam dan u emisiji Bolje sutra. S vama je Marija Mraz, predsjednica udruge osoba s invaliditetom Bolje sutra grada Koprivnice. Evo, iako je vrući dan i zaista je jako teško, evo, nama osobama s invaliditetom se kretati, ali evo, žene su u studiju. Danas ćemo i o ženama i svemu onome što žene mogu postići. Odabrala sam danas temu žene u sportu za slijepe osobe, a mislim da su najkompetentnije tu gošće koje su danas sa mnom. Vesna Babić, predsjednica Športske udruge slijepih Koprivničko-križevačke županije Podravina, i Ana Glavaš i Jan Breušić, članica iste udruge. Drage dame, dobrodošli. Dobar dan. Hvala na pozivu. Evo, same žene u ovoj ovom vrućem danu, u ovoj vrućoj emisiji, mislim, naš ništa nije moglo zaustaviti da se danas čujemo i pričamo, evo, o uspjesima žena, pa i u sportu ovaj puta. Dakle, predsjednice, gospođo Babić, koliko trenutno udruga, Športska udruga slijepih, ima u ovom trenutku članova? Ima nas 16, od toga je pola žena, pola muških. Odlično, da. To je rijetko kad baš da je pola pola. Da. Znači, svi smo članovi osnovne udruge slijepih Koprivničko-križevačke županije. Aha. Ano Jambreuš, Glavaš Jambreušić, Ana, zašto ta dva prezimena, samo mi jezik se plete. Dobro, okej, šalim se malo, ali evo, tebe naša lokalna zajednica poznaje po zaista puno aktivnosti, nema gdje te nema, imaš puno sklonosti, puno afiniteta i puno vještina i sportašica si. Pa ja se ne bi nazvala profesionalnom sportašicom, ja sam više rekreativna sportašica zbog toga što samo imam potrebu dokazati da nešto mogu, pokazati zapravo da je moguće i da mogu, i to je ono što me motivira. I dostupnost nekih, eto, sportskih aktivnosti, između ostalog. Da, apsolutno. Puno nas koji imamo bilo kakav invaliditet imamo silnu potrebu dokazati prije svega samom sebi da nešto možemo, a onda i našoj okolini, našoj obitelji, našoj zajednici, da zaista možemo kada nam se na neki način prilagodi, a upravo si ti rekla ovu čarobnu riječ dostupnost, tako da i ta sportska aktivnost koju ćemo kasnije malo spomenuti je sigurno dostupna za tebe kao osobu koja ima oštećenje vida. Gospođo Babić, sad ti malo onako podilazim. Koji sportovi su zastupljeni u vašoj športskoj udruzi? Mi se za sada bavimo kuglanjem i amaterskom radiogoniometrijom. Znači, u kuglanju postoji Hrvatska kuglačka liga za slijepe i tu smo aktivni. Četvrti smo ove godine, znači u natjecateljskoj godini 2017-2018. Moja ekipa je četvrta od 9 ekipa. Amaterska radiogoniometrija u stvari spada u tehničku kulturu i mi to po statutu udruge nam je to prihvaćeno i to je jedan vid u stvari rekreacije. Ajde mi sad, meni kao laiku koja nikad nije vidjela, evo, malo prije sam ti rekla pripremajući se za razgovor da nikad nisam vidjela kako se ta aktivnost izvodi, ja ona riječ goniometrija nekako sebi predočim da vi nekoga naganjate, ću to tako reći, pa zaista sam smiješna pitanja postavljala već ljudima iz vaše udruge, ali dok ja to sama ne vidim, dok ja to sama neću, pa na neki način isprobati da vidim šta vi to radite, koga vi to gonite, teško mi je to doživjeti. Evo, onda molim te i meni i slušateljima koji zaista ne znaju što to je ta radiogoniometrija, šta vi to imate, s čim vi to radite, kako vi to radite?
Pa na dobrom si tragu, jer u stvari amaterska radiogoniometrija se zove i lov na lisice. Znači nešto se lovi. Tako da si u pravu. Znači na terenu otprilike nogometnog igrališta postave se 5 odašiljača ili antene, ali su to u stvari odašiljači. Natjecatelj dobije na glavu povest na oči, da budemo svi jednaki, i oni koji imaju nešto vida i koji nemaju ništa vida, dobe slušalice na uši i aparat koji se zove goniometar. Glavni sudac uključuje jedan po jedan odašiljač, a natjecatelj po najtišem zvuku prati, pronalazi jedan po jedan odašiljač. Kad nekakav je rok od 8 minuta, ako u 8 minuta nađe svih 5 odašiljača, ok, ako ne, onda se mjeri vrijeme u kojem vremenu je pronašao koliko odašiljača. Mm-hmm. To je ukratko. Netko to sigurno i prati, bilježi uspjehe, neuspjehe, točnost, mm-hmm, i preciznost. Znači ima glavni sudac, ima i pomoćni sudac koji bilježi vrijeme. U svakog natjecatelja, budući svaki natjecatelj ima i povest na oči, ide osoba, mi to zovemo trkač, ona u slobodnom žargonu, osoba koja prati da li natjecatelj ide u dobrom smjeru ili ne, da ne bi slučajno krivo stao ili nešto, ili ako krene u totalno kontra smjeru, onda mu stavi ruku na rame i kaže stop, korekcija. Znači mora nešto promijeniti. Mora provjeriti da li je taj odašiljač ispred njega ili iza njega, prema tome se usmjeriti. Uh-huh. Da li je taj sport, ta aktivnost individualna ili se to radi u skupini? Na koji način? To nekako sam stekla dojam da je to individualno. Ovako, znači može natjecanje može biti pojedinačno, ekipno i generalni plasman. Mi naprosto zbog troškova, jer ako je ekipno, onda morate dati još dodatno i pehare, medalje, znači skraćujemo taj postupak, imamo pojedinačno natjecanje i generalni plasman. Pojedinačno natjecanje je u kategorijama juniori, žene, seniori, veterani i generalni plasman. I znači svaka prva, u sve tri kategorije, prva tri mjesta osvajaju medalje. I za generalni plasman osiguravamo pehare. Ana, evo, rekla si svoju osobnu motivaciju zašto se baviš sportom, da bi dokazala sama sebi što to možeš. Koji ti sport, evo, preferiraš? Pa opet idem na rekreativno. Recimo kad je u pitanju profesionalni sport, to za to odabrala sam drugi put, ne, a rekreativno tu dolazi u obzir amaterska radiogoniometrija, zbog toga što je to nešto na otvorenom, što tu dolazimo u kontakt s puno drugih ljudi različitih profila, prilika još za druženje i na kraju za poticaj i razno razna druga iskustva, osim onoga što otkrim ja koliko mogu i kako se mogu orijentirati, kako mogu od sebe biti bolja sutra, da, od jučer. A tu su još recimo šetnja. Da. To je ono osnovno moje. Bicikliranje, u našem slučaju to dolazi u obzir. I o tom ćemo sportu ili aktivnost? Plivanje isto, recimo, evo ovdje mogu zahvaliti, mislim, mogu biti doista zahvalna što sam građanka grada Koprivnice, mm-hmm, jer to u mojem slučaju su sve sportovi koje mogu izabrati. I plivanje, da, ne smijem zaboraviti plivanje. Plivanje isto rekreativna aktivnost koja isto dolazi u obzir. Apsolutno. Slažem se s tobom da zaista grad Koprivnica pruža sve mogućnosti. Ja često znam reći da nas, evo, gradska uprava podržava u svemu, na onaj način, samo recite što želite i evo omogućit ćemo vas, naravno da nije moguće baš apsolutno sve, ali evo ovo što ste navele, zaista se slažem i podržavam vas. Zbilja je lijepo živjeti u našoj Koprivnici u odnosu na druge gradove u Hrvatskoj koji imaju različite ovoga poteškoće. Evo, Vesna, koji sportovi u vašoj udruzi, u športskoj udruzi postižu najbolje rezultate?
pa kuglači su mi ne mogu odvojiti jer imam i super kuglače. Znači ove godine je bilo Europsko prvenstvo u kuglanju za slijepe i slabovide u Rumunjskoj. Naš kolega Ferenčić Ivica je bio dio reprezentacije, odnosno dio muške ekipe koja je osvojila zlato na Europskom prvenstvu u kuglanju za slijepe i slabovide. Time se jako ponosimo, naravno. Još jedan naš kolega, Črneli Marijan, je znači ušao u izbor reprezentacije, ali u finalnom ipak nije prošao jer imaju zdravstvenih problema. Što se tiče amaterske radiogoniometrije, tu smo na hrvatskom nivou, opet imamo super rezultate. Naša Kata Grganić iz Križevaca, koja je gospođa 70+, obično nas iznenadi ili sa srebrom, a naročito sa zlatom u amaterskoj radiogoniometriji u kategoriju žene. Evo, svaka čast muškarcima, ali žene su ipak žene i moram posebnu čestitku uputiti, evo, ovoj gospođi koju si spomenula. Znam da imate i mlade članice koje se bave i kuglanjem i sa svime. Evo, djevojke, vrijedno ih je spomenuti, ja mislim da da. Da. Koje su to? To je naša Ana Tkalčec iz Torčica, koja je aktivna i u kuglanju i u ARG-u, i Iva Šole iz Peteranca, koja je aktivna kuglačica i perspektivne mlade kuglačice. Imamo, znači, s obzirom da smo i mi županijska udruga, imamo i kolegicu iz Đurđevca, koja je u ARG-u. Spomenula sam Katu iz Križevaca, imamo Đuđicu iz Novigrada. Evo, Ana i ja smo iz Koprivnice. Znači, ima nas koje smo se našle u nečemu. Evo, bravo za žene. Kada je bio gospodin Ferenčić u mojoj emisiji, tada smo istakli problem financijski koji iziskuje dolaske na treninge, na natjecanja. Tada sam mu predložila možda da se sve udruge koje, evo, imaju nekakve sportske aktivnosti, tu nam je i košarkaški klub osoba s invaliditetom, da pokušamo osnovati nekakvu zakladu iz koje bi se financirali ovakve aktivnosti športske, da mogu sportaši i više još ljudi se uključivati, jer evo, iz Torčeca dolaziti na treninge, iz Križevaca dolaziti na treninge nije lako, nije jednostavno, i mislim da, evo, možda ti kao predsjednica športske udruge možeš na neki način izreći što ti misliš, da li bi to bilo, pa, da li bi to bila ideja dobra, pa kad se zvijezde poklope. Pa možemo poraditi na tome u svakom slučaju. Evo, hvala ti. Jel, imamo, evo, i kolega iz Đelikovca i naša Iva i Ana treniraju dva puta tjedno po dva sata na kuglani. I njim jednostavno izdvajati iz svog kućnog budžeta dolazak na trening. Tako je. Evo, počeli smo razgovarati, ja vjerujem da će se jednog dana i dogoditi da se tako nešto i osnuje i da mogu se sportaši financirati i da bi postizali i veće i bolje rezultate. Ana, moje pitanje tebi, u kojem ti tom sportu ili aktivnosti, kako god da ga nazovemo, nekako vidiš da postižeš najbolje rezultate? Pa recimo, najbolje rezultate postižem možda u onom sportu od ova dva ponuđena, ovako, na ovaj profesionalni način, gdje ipak idu medalje. Znači, ono, za plivanje ne dobivam nikakvu medalju, za šetanje ne dobivam medalju. Ako je, mislim, bitna mi je medalja, koliko je uopće timu bitno da ju ja osvojim, baš ja osvojim. Mm-hmm. A inače mi je bitno samo, eto, biti družice, čut podršku drugih i biti dio podrške drugima. Evo, važno je ta. Mislim da ćete se složiti sa mnom obje, da je bavljenje takvim aktivnostima izuzetno dobro za razvoj samopouzdanja, pogotovo ljudi koji su, uglavnom, svi smo na neki način zbog svog invaliditeta u mnogo toga isključeni, i onda kad smo dio nekog tima gdje negdje pripadamo, osjećaj vrijednosti je daleko veći nego kada to... Lakše se nositi u slučaju pada, onda je tu tim da malo podigne, a lijepo je se veseliti s nekim dok se u nečemu i uspije. Absolutno. A što se amaterske radiogoniometri tiče, velim, to inače spada u tehničku kulturu, ali mi smatramo to vidom rekreacije.
tu se puno potiče koordinacija sluha i pokreta, orijentacije za slijepe osobe, što je vrlo važno. Dakle, razvoj onih preostalih sposobnosti i vještina koje su vam preostale, dakle, oslanjate se više na taj sluh, morate biti vrlo spretni u hodanju. Da. Pretpostavljam, ja si pokušavam zamisliti kako to izgleda i odnosno gledajući fotografije na ovoj vašem Facebook stranici, vidjela sam otprilike kako to izgleda, da nosite nešto u ruci, jel tako? Da. Onu antenicu. Da. Eto, zanimljive aktivnosti. Malo ćemo sad poslušati glazbeni broj, pa ćemo onda nastaviti dalje. Bolje sutra. Emisija za osobe s invaliditetom. Bolje sutra. Drugi dio emisije Bolje sutra. Današnja naša tema je žene u sportu za slijepe osobe. Moje gošće su Vesna Babić, predsjednica Športske udruge slijepih Koprivničko-križevačke županije Podravina, i Ana Glavaš Jambreušić, članica iste udruge. Evo, Ana, sad ću tebe pitati. Misliš li da žene imaju bolje oko, ruku ili srce za postizanje boljih športskih rezultata od muškaraca? Evo, malo onako vučem, odnosno tjeram vodu na svoj mlin, ali da čujem tebe što ti misliš. Ja tu ne bi rekla da su bolje ili gore od muškaraca, nego bi samo rekla da žene u životu imaju jedno razdoblje kad moraju odlučiti se za sport ili za obitelj. I tu onda idu, normalno da trebaju drugačiji pristup i ipak su drugačije fizionomije i ne bi rekla niti bolji niti gori, ovisno. To je toliko individualno koliko su individualne same osobe po svom izgledu. Eto. Ali mislim da ćeš se složiti sa mnom da žene, rekla si sama, kad imaju obitelj, da moraju puno toga posložiti. Teže odluke moraju u životu donijeti u tom slučaju, jer ima puno odricanja i u nekim situacijama da bi možda išle u korak s muškarcem, moraju ipak malo više zapet. Da, više se truditi, imati više podrške. I više podrške unutar obitelji, recimo, jer to ipak dolaze. Kada su, pogotovo kada su djeca mala, tvoja djeca su još relativno malena. Tako, 11 i 6 godina. Eto, još uvijek trebaju nekoga ko je uz njih u toku dana i vjerujem da bi bilo jako teško ti organizirati da svaki dan si negdje na treningu, na natjecanju i tako. Čak nemoguće. Vjerojatno da sad i u slučaju da imam, mislim, afinitete više sportske, mislim, to je nemoguće. Jedno vrijeme to ipak mora lobi state. Evo, zato u mojem slučaju rekreativni dio sporta dolazi u obzir, tako da bude ravnoteža i unutar obitelji. Naravno, svako donosi odluku što mu je važno, da, i što mu je prioritet, a isto tako ako se i neka žena posveti potpuno sportu iz vaše udruge, opet ćemo... Potrebna su druga vrsta odricanja. Absolutno. Tako da velim, bez obzira što, ali evo, to me je silno zanimalo, tko je bolji u vašoj udruzi, žene ili muškarci, i općenito, ali srčanost i borbenost, mislim da su jednako onako dok ste na terenu, da se borite žestoko. Tu uopće nisam primijetila ko je bolji i gori, tu smo onako pravi sportski natjecatelji, podrška kad trebamo biti podrška, na koji god način treba, ako nas treba, mislim, cura, dečko, muško, žensko, nekak smo, nisam primijetila ko je bolji ili gori. Naprosto. Dobro. To je tako. Evo, nek samo bude i neka traje, i da ima udruga financijsku podršku da možete sve svoje zamisli i realizirati. Vesna, mene sad zanima, u toj amaterskoj radiogoniometriji, koliko baš žena u vašoj udruzi se bavi samo time, a da se recimo ne bave ovim rukometom ili kuglanjem ili nekim drugim aktivnostima? Nabrojala sam na 6-7. Aha. Znači, od 8 članica, 6-7 je aktivno u amaterskoj radiogoniometriji, time da neke nastupaju s
samo kad mi imamo naše natjecanje, a neke idu na natjecanja koje organiziraju drugi klubovi. Uh-huh. E, i znam da ste nedavno održali jedan važni takav sportski ili tehnički događaj u toj disciplini, ili sad mi molim te reci prvo gdje je to bilo i da li su to bili natjecatelji samo vaše udruge, da ste se između sebe natjecali, ili su vam došli i gosti iz nekih drugih gradova, udruga, na koji način ste to organizirali? Znači, ove godine smo ponovno bili u općini Đelekovec, po drugi puta, bili smo predlani i opet ove godine bili smo na terenu ribičkog kluba Đelekovec, sportskog ribičkog kluba Đelekovec. Oni su nam vrlo ljubazno ustupili svoj prostor, znači svoj objekat i teren, lijepo su pokosili, ugostili nas, sve je bilo ok. Općina Đelekovec nas je podržala i financijski ove godine i načelnica općine gospođa Štefica Sirutka i ravnateljica osnovne škole Sonja Vuljak su cijelo vrijeme bile s nama i puno se angažirale, tako da je sve prošlo super. Znači, osim nas, bili su kolege iz Športske udruge slijepih Svjetlost iz Osijeka, znači iz Udruge slijepih Sisačko-moslavačke županije, iz Radio kluba slijepih Galeb iz Rijeke, iz Sportske udruge slijepih Varaždin, mi smo bili, i Radio klub slijepih Louis Braille iz Zagreba. Mislim da sam sve nabrojila. Sudjelovala su i djeca osnovne škole Đelekovec i dvoje naše djece, naših članica, bila je Anina Klara i Josipin Arjan. Evo, super. Tako da je bilo 10 djece i 21 odrasli natjecatelj. Djeca su se natjecala u radiogoniometriji, a odrasli u amaterskoj radiogoniometriji. U stvari, krivo sam rekla, djeca su u radioorijentaciji, a odrasli u amaterskoj radiogoniometriji. Evo, meni ovo izgleda jako zanimljivo, puno sudionika je tu trebalo da bi ova organizacija ispala tako kako treba. I sad mi još reci, ko je bio najbolji u tome? Znači, od žena je bila naša Kata Grganić, sa ponosom to mogu reći, ona je u kategoriji žena. U kategoriji seniora je bio Davor Bunić, to je kolega iz Siska. U kategoriji veterani Ivan Repselj iz Zagreba. A za ove mlade se moram podsjetiti iz osnovne škole Đelekovec. Jako su slatki bili i jako su dobro prihvatili to. Oni su bili i predlani i baš su djeca super. A trkači, kako mi to zovemo, one koji prate natjecatelja kad trči, su iz nogometnog kluba Osvit iz Đelekovca. Evo, zaista impresivna priča iz Đelekovca, jednog malog mjesta, male općine, a evo tako važno i tako značajno natjecanje koje ste imali tamo. Ana, daj mi reci, opet ja onako čisto žensko navijam onako, da li se žene, misliš li da su žene jednako nagrađivane za svoj trud i rezultate u sportu kao i muškarci? U našem slučaju da. Da, vaša udruga je gleda nekakva posebna. U našem slučaju da, za dalje ne smijem ništa govoriti, jer ja kao majka, i gdje mi je djetetu još i djeci omogućeno da se usput natječu nečemu slično meni, to je nevjerojatan motiv i poticaj da se ja zapravo uopće pojavim tu i da dam sve od sebe koliko ide, mislim, i da, mislim, nemam jednostavno razloga ne sudjelovati u natjecanju. Jer dragi, sve je posloženo. Da, naravno, mi u udruzi, svi koji radimo za osobe s invaliditetom, tu nema nekih zavisti, tu nema nekog rivalstva, svi se jednako veselimo i svi smo osobe s invaliditetom. Ja često puta volim isticati razliku između muškaraca i žena, ali evo ovdje mi je drago da svi imate jednake uvjete i si jednako nagrađivani i jednako uvažavani i podržavani.
Vesna, kako udruga, još imamo toliko vremena da te pitam, kako udruga motivira žene za sudjelovanje u sportu? Evo, vaše žene koje imaju oštećenje vida ili su potpuno slijepe. Pa ja mislim da je to u stvari osobni kontakt. Znači, već sam rekla da su članovi športske udruge i članovi osnovne udruge slijepih. I kad je neka nova članica, porazgovaramo s njom i kažemo, čuj, probaj, ovo ti je ne samo natjecanje, ovo ti je druženje, izađeš na friški zrak ili ne znam, dođeš na trening kuglanja. Znači, najvažniji je taj osobni kontakt, po meni. Da, slažem se s tim. Jer sve osobe s invaliditetom vole sigurnost svoga doma, gdje im je sve poznato, sve sigurno, a izaći i suočiti se s nekim novim izazovom nije lako niti jednostavno. Tako. Vrlo je važno, znači, za svakog člana se izboriti da se pokrene baviti nečim, bilo čime, jel? Tako je, ta socijalizacija i ponovo uključivanje u društvo. Evo, Ana, i tebi za kraj pitanje. Što bi poručila ženama s invaliditetom koje su neodlučne za bavljenje sportom? Svaki novi izazov, kako god, gdje vas zovu da dođete i gdje nešto tako organizirano, treba probat. Nikad nisam požalila kad sam prihvatila. Da, jel se trebaju bojati neuspjeha u sportu? Pa, obično ima još jedna ona neka stara izreka što kaže što čovjeka ne ubije, toga ojača. Znači, ne može biti gore od onoga što, mislim, rutina, kontinuitet je uvijek tu i uvijek se tome čovjek može vratiti. A kad je nešto novo, a sport je uvijek u sportu uvijek ima nešto novoga, treba probati. Nije strašno ni gubit. Apsolutno, ovdje učimo i uspone i padove. Pogotovo recimo, oprostite, pogotovo ovo kak je predsjednica rekla, taj osobni kontakt, gdje je zapravo to nešto više od samog natjecanja, to je zapravo ta podrška i kad čovjek osjeti nekakav poraz, a imamo ih razno raznih, gdje smo ipak okruženi ljudima, gdje dobijemo novi elan, novu energiju i punimo baterije i opet idemo dalje. Evo, ja ću još samo dodati, pa i plakati i smijati se i gubiti i pobjeđivati je lakše kada imamo iza sebe nekoga koji ima isto iskustvo kao što imamo i mi. I kad je nekome stalo. Apsolutno, a nama svima je stalo jedni do drugih da nam život bude što ljepši, kvalitetniji i bolji. Drage dame, ja vam želim zaista puno dobrih sportskih uspjeha i nadalje. Udruzi želim što više financijskih sredstava kako bi mogle postići bolje rezultate, a svima nama želim ugodno popodne, do slušanja za 14 dana. Emisiju vodila i redila Marija Mraza, tehnički realizirao Sandrino Sabolić. Ostanite dalje na 941. Bolje sutra. Emisija za osobe s invaliditetom. Bolje sutra. Ovaj program su financiranje sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnost elektroničkih medija. Reprize na RGP-u. Reprize na RGP-u.